Nakon razgovora sa Nancy Pelosi, predsjednicom zastupničkog doma Američkog kongresa, Volodimir Zelenski, predsjednik Ukrajine, poručio je kako su Sjedinjene Američke Države lider u pružanju pomoći Ukrajini u borbi protiv, kako je on rekao, ruskog agresora. Zahvalio se za sve što Sjedinjene Američke Države čine za tu zemlju, za pomaganje u očuvanju njenog teritorijalnog integriteta i suvereniteta. Dimitro Kuleba, ukrajinski ministar vanjskih poslova, razgovarao je sa Antonijem Blinkenom, kazao je kako su razgovarali o nekoliko tema, prije svega o produbljivanju sankcija Rusiji. Istovremeno razgovarali su i o dodatnoj vojnoj, ali i finansijskoj pomoći Ukrajini. I treći važan zahtjev Ukrajine prema Sjedinjenim Američkim Državama bio je onaj koji se odnosi na liberalizaciju tržišta za proizvode iz te zemlje. Istovremeno sa svojevrsnom diplomatskom ofanzivom i dalje traju napadi. Ukrajinska vojska je objavila kako Rusija i dalje napada ciljeve na jugu i istoku zemlje. S druge strane, obavještajne službe Ukrajine objavile su kako Vladimir Putin mora ostvariti značajan rezultat do 9. maja i kako će, sasvim izvjesno je, kazali su, proglasiti nezavisnost Hersona. Kazao je kako je cilj da se proglasi nezavisna Republika Herson i da se ona kasnije pripoji Rusiji. Također mogli smo čuti od obavještajnih struktura kako su sljedeći ciljevi Zaporožje i Odesa. S druge strane, Rusko ministarstvo odbrane objavilo je kako je ukrajinska vojska u Hersonu gađala školu, vrtić i groblje, ali s druge strane, kada je riječ o Ukrajini, niko nije potvrdio ove informacije. Istovremeno, ne postoji neka nezavisna potvrda ove informacije.